Nakon toga vjernik uzima abdest, a znamo da je čistoća uvjet da bismo pristupili namazu. Da bismo klanjali, potrebno je da ispunimo uvjete da nam bude čisto tijelo, odijelo i mjesto gdje će se klanjati od nečistoće, bilo ljudske, bilo životinske, bilo mokraće ili od velike nužde, da uzmemo abdest ili gusul ukoliko je potrebno, ili tejemum ukoliko nismo u mogućnosti uzeti abdest ili gusul. Potrebno je da na vrijeme svaki namaz u određenom vremenu obavimo, da se prema kibli okrenemo, da nijet odluku učinimo i tek nakon što smo ispunili ove uvjete pristupimo namazu. Jer namaz na tako divan način vrši uticaj na nas ukoliko se pravilno pripremimo. Isto tako sa abdestom, uzvišeni stvoritelj čisti naše tijelo od grijeha, čak u spomenu i grijesi koji su ispod nokata, to jest ispod skrivenih dijelova nečistoća odlazi i grijesi sa nas spadaju, i sve ono što čovjek učini od malih grijeha, ukoliko izbjegava velike grijehe između namaza, oni će mu biti izbrisani, jer namaz do namaza briše ono što je između njih. Namaz je tako snažno i jako sredstvo koje pozitivno djeluje u psihološkom smislu na čovjeka, jer onaj ko klanja sabah namaz na vrijeme i otpočne svoje dnevne aktivnosti, radit će ih u ime Allaha, jer je nespojivo da zamislimo čovjeka koji je klanjao sabah namaz na vrijeme, a potom otišao u mjesto gdje se alkohol toči, ili gdje se prostitucija vrši, ili gdje se krađa vrši, ili gdje se vrše inače ružna i nevaljala djela. Namaz nas tako snažno usmjerava i vezuje za gospodara nebesa i zemlje, koji je u stanju sve naše molbe i sve naše dove uslišiti. I neko je to spomenuo kao izravni razgovor sa Allahom Dželešanuhu kroz, sada je aktuelno vremenu u kome mi živimo, komunikacija telefonom, internetom i pomagalima koja nam omogućavaju izravnu komunikaciju i gledanje slike onoga sa kime razgovaramo, a mi upravo kroz namaz ostvarujemo direktnu komunikaciju sa Allahom, gospodarom nebesa i zemlje, putem namaza. I kako kaže u hadisi kudsi, najdraže čime mi se moj rob može približavati jesu farzovi. Dakle, da obavljamo farzove, a onda, kako kaže Allah dželešanuhu, وَلَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ, a moj rob će mi se neprestano približavati dobrovoljnim namazima na filama dok ga ne zavolim. A onaj koga Allah zavoli, kada nešto zamoli Allaha, وَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْتِيَنَّهُ, ako me zamoli za nešto, ja ću mu to dati, وَلَئِنْ إِسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, a ako zatraži pomoć i zaštitu, ja ću ga zaštititi. Dakle, upravo putem namaza mi stičemo Allahovu bliskost, i kada obavimo nakon jutarnjih aktivnosti, odmah nakon što sunce pređe polovicu neba, podne namaz, potom ikindiju, akšam i jaciju, mi s Allahovom pomoći tako čvrsto i stabilno živimo na ovome svijetu, izbjegavajući nevaljala djela, a čineći ono što je dobro, i sve moguće nedostatke koje svakako kao ljudska stvorenja imamo, time eliminišemo i brišemo. Velika je vrijednost namaza u odnosu na našu lijepu vjeru, jer na mnogo mjesta u Kur'anu se spominje u obliku imperativa, naredbe, i obavljajte namaz.
Koliko je namaz važan, ukazuje nam i predaja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji kaže: As-salatu imadu d-din, fa men aqameha, fa qad aqame d-din, wa men tarakeha, fa qad hedame d-din. Namaz je stub vjere, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa koga obavlja, taj čuva svoju vjeru. A koga ostavlja, taj ruši svoju vjeru. Kada zamislimo šator koji se razapinje u pustinji, bez centralnog stuba, šator pada i nema nikakve vrijednosti, niti može služiti svojoj svrsi. Upravo što je centralni stub za šator, to je namaz za našu lijepu vjeru, dini islam. U još jednom izuzetno lijepom primjeru, poslanik sallallahu alaihi ve sellem nam govori o važnosti i vrijednosti namaza, pa kaže: Ra'sul emri al-islam, wa amuduhu as-sala. Ako ovu predaju prevedemo i kroz primjer dokučimo, mislim da ćemo približiti sebi i shvatiti istinsku važnost namaza, a to je na primjeru deve. Glava stvari, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je islam. Bez glave deva ne predstavlja više živu devu ili životinju od koje može biti ikakve koristi. Kao što i čovjek bez islama kod Allaha ne predstavlja nikakvu vrijednost, jer tek sa prihvatanjem kelime i šehadeta, sa prihvatanjem vjere u jednog Allaha i u poslanika sallallahu alaihi ve sellem, mi krećemo putem koji vodi k džennetu. A odmah nakon toga, dakle, glava stvari je islam, wa amuduhu, a noge ili stubovi, noge na kojima deva stoji, jesu namaz. Ukoliko devi otkinete noge, ona može ostati u životu. Ali od takve deve u praktičnom smislu nemamo puno koristi, to jest nemamo nikakve koristi, niti može nositi tovar, niti može služiti kao jahalica, niti može se hraniti, hodati. Pa s te strane, u slobodnom prevodu možemo kazati, muslimani i muslimanke koji ne klanjaju namaz, oni su poput te beskorisne deve od kojih nemamo puno koristi. I zato pozivamo ovim putem sve one koji su bili u svom dosadašnjem životu nemarni prema ovoj Allahovoj obavezi koju je dao vjernicima, koju je dao u stvari ljudima kao smisao i svrhu svog postojanja na ovom svijetu. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, kaže Allah جَلَّ شَانُ, džinne i ljude sam stvorio samo radi toga da se meni klanjaju, samo radi toga da meni ibadet čine. Dakle, svrha našeg postojanja na ovom svijetu jeste da svojim životom, svojim ponašanjem svjedočimo i potvrdimo vjeru i da se samo klanjamo Allahu dželle šanuhu. Pa je ovo prilika, mubarek mjesec Ramazan, kada mnogi klanjaju teraviju, kada mnogi klanjaju i ostale namaze, da u stvari promislimo o važnosti i vrijednosti namaza i prihvatimo ga i nakon Ramazana ustrajemo u njegovom obavljanju. Jer nije samo Ramazan period kada trebamo klanjati. Kao što je nemoguće zamisliti čovjeka koji mjesec dana konzumira hranu i piće, a nakon toga 11 mjeseci ništa ne jede. Zar može takav ostati u životu da živ dočeka sljedeći taj mjesec koji u godini, dakle 11 da ne jede, a jedan samo da jede. Nemoguće je. I naša duša kao i tijelo zahtijeva hranu. Tijelo je od zemlje i hranimo ga proizvodima iz zemlje. Duša je od Allaha i hranimo je onime što dolazi od Allaha, a to je namaz koji klanjamo, Kur'an kada učimo, post kada postimo, zekat kada dajemo, hadž kada obavimo, dobročinstvo koje učinimo, to je hrana koja nahrani našu dušu i učini je tako sretnom, zadovoljnom, sitom i snažnom, zdravom. Jer ako ne hranimo svoju dušu namazom, ona će postepeno da slabi, dok
ne ugine ili ne umre,